Dragi prijatelji, evo nas ponovo petkom 9. Danas je petak, 27. juni 2014. godine. Kao što je poznato, večeras počinje mjesec Ramazan. Svemogući Bog je vremenom spuštao svoju uputu ljudima kako bi razumjeli svoj život i realizirali preuzetu odgovornost i emanet, ali da spase sebe i druge od nepravde i nasilja na ovom svijetu. Mjesec Ramazan je odlično vrijeme, a post je način da se provjeri naša spremnost da krenemo iz loše u bolje, da krenemo iz mraka u svjetlo, da promijenimo naše stanje, naše duše i da osjetimo radost u spoznaji smisla ovozemaljskog života. Jer nije važno da čovjek samo zna kako živi na ovom svijetu, već je važno da zna i vjeruje radi čega živi. Mjesec Ramazan je mjesec odricanja, jer nas je Bog stvorio na ovom svijetu sa tačno utvrđenom misijom. Ako se budemo odricali onih negativnih stvari i budemo prihvatali pozitivne stvari, mi ćemo svoju misiju na ovom svijetu odraditi. Jer Bog nas je stvorio da budemo pravedni, ne da činimo nepravdu prema bilo kome. A nepravda je i nasilje i prema svojim članovima porodice ako ih ne poštujemo i ne uvažavamo. Nepravda i nasilje prema komšiji ako ne vodimo brigu o njoj. Nepravda i nasilje i prema prirodi ako se bahato odnosimo prema njoj i bacamo smeće u prirodu. Nepravda i nasilje i prema društvu, i prema zajednici, i prema državi, ukoliko je ne gradimo, ne jačamo. Nepravda je na svakom koraku. A jedan od stubova demokratskog društva, pravednog društva, je zapravo pravda i pravednost. Ukoliko ona izostane, znači da mi svoju misiju na ovom svijetu nismo dostojni te misije koje nam je Bog povjerio. Ispunjavajmo preuzeti emanet koji smo preuzeli na ovom svijetu, jer jedino tako ćemo biti dostojni misije koje nam je Bog povjerio. Mijenjajmo se, jer mjesec Ramazan je idealno vrijeme, a postoji prilika da mijenjamo sebe ka boljem. Da zapravo ne činimo nasilja ni prema sebi, ni prema drugima, nego da budemo pravedni, da poštujemo svakoga, i da činimo što je moguće više dobra djela. Do sljedećeg petka želim vam svako dobro.